Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku VTV Dnevnika. Iz emisije izdvajamo. Slaba izlaznost građana na izborima za EU parlament. Povećana kibernetička sigurnost opće bolnice Varaždin. U Varaždinskim Toplicama održana manifestacija Aquafest. Birači su izabrali 12 zastupnika koji će Hrvatsku predstavljati u novom sazivu Europskog parlamenta. Kao i na nacionalnoj razini, slaba izlaznost birača zabilježena je i u Varaždinskoj, Međimurskoj i Koprivničko-križevačkoj županiji. Četvrtu godinu zaredom građani Hrvatske imali su priliku izaći na birališta kako bi sudjelovali na Festivalu demokracije i svojim glasom doprinijeli kreiranju novog saziva Europskog parlamenta. Birano je 12 zastupnika koji će sljedećih 5 godina zajedno s vladama država članica oblikovati politiku Europske unije. Izborni dan, vi ste svoje glasačko pravo odlučili iskoristiti već eto ujutro. Pa tako je, ja smatram da bi svaki student kao i ja trebao potaknuti neku inicijativu i doći zapravo glasati, jer to je neki moj način da iskoristim svoje pravo i da potaknem promjenu u ovoj državi. Koliko su zapravo mladi zainteresirani, eto, što za parlamentarne, u ovom slučaju za europske izbore? Pa evo, gotovo ništa. Znači, svi moji prijatelji govore da njihov glas apsolutno ništa ne znači i da su malo prelijeni uopće doći na ove izbore, ali ja smatram da je to jednostavno krivi pogled i da kada bi se jednostavno svi angažirali, da bi se dalo nešto i promijeniti. Vi ste odlučili ispuniti svoju građansku, odnosno europsku dužnost? Pa mislim da je u redu. Da znamo ko bo za nas glasali i da znamo što želimo od te Europske unije. Koliko zapravo imamo koristi od Europske unije, evo po vama, sad smo već jedno vrijeme ipak članica? Pa ne bi vam znala, ne znam kaj bi vam na to odgovorila. Pa ja se nadam da smo već profitirali i da budemo još, pa zato smo došli na glasanje. A što očekujete konkretno od ovih europskih izbora? Pa čujte, očekujemo da bude se sredila poljoprivreda, da se bude sredilo pravo, pravda, da budemo bolje živjeli, normalno, umirovljenici, bolje mirovine, to tako da. A recite mi, jeste li zadovoljni zapravo izborom kandidata? Pa ja mislim da je veliki izbor kandidata, da se stvarno mogli svaki odlučiti za ono kad želime. Na birališta je prema iznesenim podacima izašlo 21,34% hrvatskih građana, što je manje u odnosu na 2019. godinu kada ih je glasalo gotovo 30%. Vidim da su ekstremni desničari ponovno jako popularni i dolazi do neke radikalizacije u politici, pa sam došla dati svoj glas da pokažem da nas drugih normalnih još uvijek ima. Obično, eto, na parlamentarnim izborima izađu ljudi van. Europski izbor ipak su još uvijek druga priča, dosta je mala izlaznost. Što očekujete, hoće li ove godine ipak biti više ljudi vani na, dakle, biračkim mjestima? Pa iskreno ne mislim da će biti, zato jer evo, nema dovoljno velike, ljudi se ne pozivaju dovoljno i nije toliko možda interesantno lokalno. Koliko je važnije pojedincima, a također ove godine su bili i parlamentarni izbori i tu su se budžeti već potrošili, tako da ne mislim da bude neka velika izlaznost. Na izbore za EU parlament u Varaždinskoj županiji izašlo je 19,78%, u Međimurskoj županiji 17,62%, a u Koprivničko-križevačkoj županiji 18,80% birača. Kako to da ste ipak odlučili izaći na europske izbore? Pa mislim da je to dužnost građanska svakog čovjeka. Mislim, ono, pričamo da nešto nije dobro, a ne sudjelujemo. Pa mislim da svaki čovjek mora sudjelovati u tome. Ipak izlaznost na europske izbore dosta još uvijek mala, barem ovdje kod nas. Smatrate li da će ove godine ipak biti malo drugačije? Pa ja mislim da bude mrvicu više. Evo, to je moje mišljenje, a sad budemo vidjeli. Pitaću vas samo, smatrate li da je dovoljno širok raspon kandidata koji su na listama? Je, dovoljno. Dovoljno. A što očekujete onda od ovih izbora? Pa evo, ono, da bude se ostvarilo ono što obećaju da bude. Da bude nam ipak malo u nekim stvarima bolje, pristupačnije. HDZ je dobio 6 mandata, SDP 4, a Domovinski pokret i Možemo 1 mandat.
Najviše preferencijalnih glasova tako su dobili Andrej Plenković, Dubravka Šuica, Davor Ivo Stier, Karlo Ressler, Nikolina Brnjac i Željana Zovko. S liste SDP-a Biljana Borzan, Predrag Fred Matić, Romana Jerković-Kraljić i Marko Vešligaj, dok su u novi saziv ušli još i Stjepan Bratulica iz Domovinskog pokreta te Gordan Bosanac iz Možemo. U Općoj bolnici Varaždin održana je završna konferencija projekta Izgradnja kapaciteta kibernetičke sigurnosti Opće bolnice Varaždin u skladu s nacionalnim i EU zakonodavstvom. Glavni cilj projekta Izgradnja kapaciteta kibernetičke sigurnosti Opće bolnice Varaždin u skladu s nacionalnim i EU zakonodavstvom je omogućiti Općoj bolnici Varaždin da zadovolji zahtjeve kibernetičke sigurnosti. Ova konferencija i ovaj projekat govori o tome koliko je važno zaštititi podatke, koliko je važno uvesti nove alate u zdravstveni sustav, u naš informacijski sustav i ono najvažnije, povećati se, umrežiti se i postati jedan dio svjetske zajednice koja vodi računa o kibernetskoj sigurnosti, a nama posebno Općoj bolnici Varaždin koji smo s ovim projektom u samom vrhu te sigurnosti u zdravstvenim sustavima. Projekt kibernetičke sigurnosti kojeg provodi Varaždinska bolnica izuzetno je važan za zaštitu podataka. Konkretno ovdje se radi o nadogradnji već postojećeg poslovnog rješenja, odnosno sustava, kako bi se na vrijeme otklonile potencijalne kibernetičke opasnosti. Bolnica Varaždin temelji svoje poslovanje, odnosno sve kritične poslovne procese, na programskim rješenjima koji zahtijevaju vrlo kompliciranu i sofisticiranu informatičku i telekomunikacijsku infrastrukturu. Da bi to sve funkcioniralo besprekorno, odnosno u kontinuitetu, jer mi smo bolnica koja radi 24/7, nužno je, pored onih osnovnih alata za nadzor i rad na takvog rješenja kao što je VatroZid, kao što je antivirusni program, kao što su kontrola vjerodajnica ljudi unutar samog poslovnog sistema, imati dobar i nadogradnju tog sustava, znači da se on bilježe svi mogući incidenti u realnom vremenu da bi se potencijalne prijetnje što brže otklonile i da obavijestimo druge sudionike u procesu europske legislative o čemu se tu radi. Hoće li provedba ovog projekta u potpunosti unijeti novu dozu sigurnosti u zaštiti podataka i što to znači za građane? Sva postojeća rješenja koja su se temelje na principima antivirusnih alata i nadogradnje koje se već uključuju u sebe alate umjetne inteligencije sugeriraju da bi situacija trebala biti sigurna, ali kao što znate uvijek prvo nastaje problem, a tek onda se pojavi odgovarajuće rješenje, ali nastojimo s tim projektom uskladiti se sa vlastitim željima, to je da ne doživimo nikada zastoj poslovnog sustava, jer u biti gubitak podataka je poslovna de facto katastrofa. Zaštita podataka od agresivnih upada je na vrlo visokoj sada razini i hakeri će vrlo teško moći upasti u naš sustav. Završno je konferenciji nazočila zamjenica župana Silvija Zagorec, koja je naglasila da je Opća bolnica Varaždin već realizirala ili provodi 14 EU projekata za koje je osigurala bespovratna sredstva, a ovaj projekt je jedan od njih. Iznimno smo ponosni da su i ovaj projekat uspješno priveli kraju jer postizanje kibernetičke sigurnosti je zaista bitno, potrebno je zaštititi podatke i oni su to ovim projektom uspjeli. Razdoblje provedbe projekta traje od 1. rujna 2021. godine do 30. lipnja 2024. godine. Vrijednost projekta procjenjuje se na gotovo 400 tisuća eura, a sufinancira se sredstvima iz instrumenta Europske unije za povezivanje Europe. Prije nešto više od godinu dana u Varaždinu su održani prijevremeni izbori članova gradskog vijeća. SDP je tada osvojio apsolutnu većinu, a za predsjednika je izabran Lovro Lukavečki. Najmlađi predsjednik gradskog vijeća u emisiji Varaždin Info osvrnuo se na proteklo jednogodišnje razdoblje. Najmlađi sam predsjednik gradskog vijeća, jednog od 10 najvećih gradova u Hrvatskoj. Varaždin je uistinu
ne samo po veličini, nego po simbolici izuzetno važan grad, bivši glavni grad Hrvatske. I ja sam uistinu na to ponosan i pristupio sam toj, ja bih rekao, dužnosti izuzetno odgovorno. Želio sam uistinu da napravimo značajne iskorake u pogledu i funkcioniranja gradskog vijeća i tu sam stavio naglasak na to da rasprave ne samo da budu kraće, jer često političari žele da sve bude kraće, da to bude brže, nego da one budu uistinu konstruktivnije. Jer mislim da su i na izvanrednim izborima koji su prouzročeni bili potpunom neodgovornošću pojedinih gradskih vijećnika, građani pokazali da prije svega žele konstruktivnost i da žele da budemo što efikasniji. Mislim da smo to zapravo postigli u ovom sazivu gradskog vijeća i dalje postoje naravno oni vijećnici koji to ne razumiju, ali njima su građani rekli što misle o njima i takvom načinu rada i to će im ponovno, ja sam uvjeren, pokazati na sljedećim lokalnim izborima. Mislim da smo napravili iskorak i u pogledu ne same konstruktivnosti, nego sada i u funkcioniranju u smislu gradskog vijeća. Digitalizirali smo sustav glasanja, ušli smo u 21. stoljeće, kao što to ja volim reći. Dakle, mi mlađe generacije smo priviknuti na to, ali evo, starije, ja vjerujem da će se brzo priviknuti. Dugo su se opirali tome, ali evo, to je nešto što je neophodno i što nam može olakšati rad i to treba prihvatiti, prigrliti, iskoristiti te alate maksimalno. Obnovili smo tu gradsku vijećnicu, jako puno toga je napravljeno. Ja sam posebno ponosan na to što smo jako puno mladih ljudi uveli u gradsko vijeće i to je donijelo jednu vrstu i novih vjetrova koji su zapuhali i koji su omogućili da daju jednu novu energiju, jedan novi pogled na funkcioniranje grada i potrebe građana u Varaždinu. Tako da kada zaokružim sve, naravno imamo još godinu dana, ali kada zaokružim dosadašnje razdoblje, uistinu sam zadovoljan intenzitetom rada i gradske uprave i samog gradskog vijeća. Stvarno se puno napravilo tih godinu dana, ne samo u uređenju komunalne infrastrukture i u centru grada i u prigradskim naseljima, već puno se ulagalo i u odgoj i obrazovanje. Grade se vrtić u Hrašćici, tu je povećanje plaća odgojiteljicama, solarni paneli na školima, da ne pričamo svim ostalim pomoćnicima u nastavi svemu. Da, što se tiče odgoja obrazovanja, mislim da je grad Varaždin jedan od gradova koji je rijetki gradova koji istinu stavlja ogroman naglasak na to. To je nama na listi prioriteta na samom vrhu i mi tu želimo maksimalno ulagati. Spomenuli ste dječji vrtić u Hrašćici, dakle građani tog prigradskog naselja dugo godina su tražili, zapravo zahtijevali da se krene u izgradnju dječjeg vrtića i evo nakon stotina obećanja prethodnih gradskih vlasti mi smo uistinu to realizirali, krenuli smo u izgradnju, vidjeli smo da je u visokom stupnju završetka i izgradnje taj dječji vrtić u Hrašćici. Tako da vjerujem, evo, to je posve sigurno, na jesen ćemo imati tamo dvije jasličke grupe i dvije grupe za naše vrtićance i u tom pogledu 68 djece će biti upisano u dječji vrtić. Usklađenje plaća, dakle ogroman iznos, dakle mi smo jedina gradska vlast nakon koliko godina da se odgajateljicama u dječjem vrtiću Varaždin krenulo u povećanje plaća. Naš dječji gradski vrtić je dobio i novo dostavno vozilo, to znamo. Dakle, grad Varaždin je dao 30.000 eura da bi podigli kvalitetu u tom pogledu. Dostavno vozilo je tu, kupili smo preko 500 dječjih krevetića, posteljina, deka, postavljena je nova LED rasvjeta i u aleji i u drugim dječjim vrtićima. Složili smo pristupni put u Dravskoj, tako da smo doista tu jako puno uložili. U nastavku pogledajte blok kratkih vijesti. Obrtnička komora Međimurske županije više od 20 godina provodi projekt stipendiranja učenika za deficitarna obrtnička zvanja, koji tradicionalno financijski podupire i grad Čakovec. Ukupni iznos za stipendiranje učenika za deficitarna obrtnička zanimanja u kojem ove godine sudjeluje grad Čakovec je 21.600 eura. Stipendija iznosi 80 eura mjesečno, a svakom učeniku isplaćuje se 10 stipendija u ukupnom iznosu od 800 eura.
Ove godine to će biti za zanimanje automehaničar, monter suhe gradnje, soboslikar, strojobravar, tokar, kuharica, instalater grijanja i klimatizacije, zidar, slastičar, stolar, obučar, krojač i bravar. Grad Čakovec uključen je u sufinanciranje deficitarnih obrtničkih zvanja od školske godine 2008-2009. Do danas je za ovaj projekt iz gradskog proračuna isplaćeno više od 127.000 eura za 160 stipendiranih učenika. Ove godine Čakovec sudjeluje u stipendiranju 27 učenika sa ovog područja. Ove stipendije poticaj su učenicima da izaberu zvanja koja će im dati sigurnu egzistenciju jer obrtnika je među nezaposlenima najmanje, istaknula je gradonačelnica Ljerka Cividini. Međimurska županija nositelj je novog projekta kojim će okoliš starog grada u Čakovcu dobiti novo ruho. Riječ je o projektu sufinanciranom iz Fonda za turizam za koji je resorno ministarstvo raspisalo javni poziv, a Međimurska županija ostvarila maksimalni mogući iznos podrške od 69.000 eura. No ukupna vrijednost projekta je 145.000 eura, pa će preostali dio u jednakom omjeru pokriti Međimurska županija i grad Čakovec. U projektu kao partner sudjeluje i Muzej Međimurja Čakovec, vlasnik čestice na kojoj će se obavljati radovi. Kao preduvjet ulaska u projekt u Riznici Međimurja sporazum su potpisali župan Matija Posavec, gradonačelnica Čakovca Ljerka Cividini te ravnateljica Muzeja Međimurja Maša Hrustek-Sobočan. Realizacijom ovog projekta zaokružit će se velika ulaganja započeta još revitalizacijom utvrde starog grada, nastavljena sanacijom sjevernog krila palače Zrinskih, te će prostor oko našeg najvrijednijeg spomenika kulture dobiti novo ruho. Uredit će se parkiralište koje je oštećeno tijekom radova na povijesnom kompleksu u proteklih godina, a uz dovoljan broj parkirnih mjesta na raspolaganju će biti i električna punionica za vozila. Po završetku projekta Muzej Međimurja Čakovec nastavit će upravljati novom turističkom infrastrukturom od 38 parkirališnih mjesta, među kojima će biti i 4 za osobe s invaliditetom, te 2 za punjenje električnih vozila, kao i pristupna pješačka staza uz zeleni pojas. Udruga orača Koprivničko-križevačke županije na parceli u industrijskoj zoni Danica u Koprivnici održala je stručno-edukativnu prezentaciju natjecateljskog oranja. Prezentacija je bila namijenjena učenicima, studentima i svim zainteresiranim poljoprivrednicima s ciljem razvoja oračkih vještina i tehnika te poticanja na natjecanja u oranju u kojem orači s našeg područja postižu značajne uspjehe. Kako je istaknuo predsjednik udruge Darko Novotni, članovi od 2015. godine postižu zavidne rezultate u disciplini natjecateljskog oranja na državnoj i svjetskoj razini. Podršku su oračima pružili zamjenik župana Ratimir Ljubić te načelnik općine Gola Stjepan Milinković, koji su čestitali udruzi na promociji oranja te naglasili važnost očuvanja tradicije, hrvatskog sela, poljoprivrede, zdrave hrane i svega onoga što je vezano za ruralnu sredinu bez kojeg nema niti kvalitete života u urbano naseljenim područjima. Nakon uvodnih govora učenicima Srednje gospodarske škole iz Križevaca i ostalim posjetiteljima prikazane su tehnike oranja, a vještine su pokazali višestruki prvaci u oranju Saša Višak, Zoran Radiček i Josip Martinović, te Matija Konjačić, učenik Srednje gospodarske škole Križevci, koji se prošle godine na državnom prvenstvu u oranju natjecao kao najmlađi sudionik u kategoriji pluga ravnjaka. U subotu 15. lipnja ove godine pod pokroviteljstvom općine Maruševec i u organizaciji Udruge za šport i rekreaciju Gmajna održat će se 7. po redu biciklijada općine Maruševec. Okupljanje sudionika biciklijade bit će u 12 sati na prostoru igrališta Gmajna u Čalincu, gdje će biciklisti moći izmjeriti tlak i šećer u krvi. Start biciklijade predviđen je sat vremena kasnije nakon pucnjeva Kuburaške udruge Maruševec, a biciklisti će se kretati na ruti kroz općine Vinica, Cestica, Petrijanec i Maruševec. Start i cilj je na igralištu Gmajna, a odmor je predviđen na nekoliko lokacija uz okrijepu. Startnina iznosi 5 eura te uključuje majicu i vodu, a po povratku i topli obrok. Nakon biciklijade na igralištu će biti organizirano praćenje utakmice Hrvatska-Španjolska od 17 sati. Pozivamo sve rekreativce na sudjelovanje u 7. biciklijadi općine Maruševec i da se pritom pridržavaju svih prometnih propisa, poručili su organizatori. Aquafest, trodnevni rimski spektakl u Varaždinskim Toplicama, i ove godine privukao brojne posjetitelje koji su uživali u čarima daleke rimske prošlosti. Uz rimske vojnike i nimfe posjetitelji su mogli uživati i u dodatnom sadržaju primjerenom za sve uzraste.
Zaljubljenici u prirodu, u kulturu i povratak u prošlost mogli su proteklog vikenda uživati na Aquafestu u Varaždinskim Toplicama. Turistička zajednica Varaždinske Toplice i Zavičajni muzej Varaždinske Toplice uz potporu grada Varaždinske Toplice i ove su godine organizirali trodnevno događanje u rimskom ozračju, baš kao što je to i nekada bilo. Već gotovo 20 godina Aquafest prvog vikenda u lipnju u Varaždinske Toplice donosi duh antike. Ovdje vladaju legionari, Rimljani, nimfe. Čitav grad zapravo diše tim svojim povijesnim duhom. Zašto? Upravo zbog ovog lokaliteta gdje se nalazimo, usred kojega se nalazi i magični izvor vode, zbog kojeg Varaždinske Toplice postoje već više od 2000 godina. Dakle, ovdje su se zapravo vodom liječili i stari jasi, nakon njih Rimljani, a ljekovita voda je u funkciji i ulozi zdravlja i dan danas. Arheološko nalazište, odnosno nekadašnje terme, idealna su pozornica na otvorenom, a Aquafest iz godine u godinu nudi sve bogatiji i raznovrsniji sadržaj za posjetitelje. Iz godine u godinu kvaliteta i sadržaj rastu. Naravno, uz našu legiju Geminu 14. Redovito nam u goste dolaze i neke druge gemine, to jest legionarske skupine. Dugo godina smo lijepo surađivali sa Poetovijom, dakle našim susjedima iz Slovenije. Tu su nam već godinama i kolegi iz Dalmacije, dođu gore u Panoniju, dakle Dioklecijanova legija iz Splita. Naravno, naše nimfe kao polubožice i zaštitnice ovog izvora redovito su dio ove priče koje su djeluju u scenskim prikazima. Zapravo cijela manifestacija na neki način oživljava povijest, ali donosi i druge programe koje uvijek nastojimo da budu visoko kvalitetni, da se uklapaju na ovakvu kulturnu baštinu, jer uistinu vrijednost ovog lokaliteta je nemjerljiva. Jedino još Bath u Engleskoj ima sličan lokalitet i zapravo je ovaj lokalitet u top 20 arheoloških destinacija Republike Hrvatske. Centralno događanje prvog dana Aquafesta zasigurno je povorka rimskih legionara pod bakljama, te prikaz žrtve Božici Dijani Luni. Apsolutno svaki prikaz koji ovdje radimo se temelji na nalazima upravo sa ovog lokaliteta. Tako da i žrtva Dijani Luni je temeljena na nalazima između ostalog i glavi te Božice koju smo ovdje na ovom lokalitetu pronašli. S druge strane imamo dakle, naši Dioklecijanci će napraviti jedan malo show, prikazat će rimske vojne formacije, to je legionarske formacije, bit će tu i borbe gladijatora, a uz sam izvorišni bazen i antičke hramove će nakon toga biti prekrasna predstava na svili, jedan malo artistički show. Kuhali su se u toplicama i rimski kotlići. Djeca, ali oni nešto stariji, mogli su naučiti kako izraditi antičke mozaike, lutke i mirisne vjenčiće, ali i na jedan dan postati rimski legionari. Ja sam Optio, drugi u komandi jedne kenturije. Upravljamo legijom Flavija Felix, odnosno Dioklecijanova legija, temeljeni u Splitu. Međutim, po Hrvatskoj, u biti po Europi, radimo poprilično nastupa, između ostalog praktički svake godine smo pozvani otvoriti Aquajaze. Mi ćemo malo nastupati, pokazivati kako je to izgledalo tada, kako je zapravo Rim doveo civilizaciju gdje je doveo, ništa bez pomoći, bez vojske. Za one željne aktivnog odmora organizatori su priredili sada već tradicionalnu nedjeljnu utrku. U suradnji s Atletskim klubom Varaždin već treću godinu za redom radimo trail utrku putevima rimskih legionara. Utrka se sastoji od tri različite dionice, dakle jedna je oko 4 km, ta je namijenjena i djeci i onima koji nisu baš u nekoj dobroj formi. Druga je oko 10 km i najžešća oko 20. Sve započinje i završava na glavnom gradskom trgu. Ruta prolazi kroz ovaj krasni arheološki lokalitet, zatim kroz lječilišni park i dalje se račva kroz naše prekrasne šumske puteve. Aquafest je festival koji se ne propušta, te ako niste uspjeli posjetiti ga ove godine, iduće to svakako učinite. Svake godine imamo sve više gostiju, sve više upita i ranije da se ljudi planiraju vikend u Varaždinskim Toplicama, što nas osobito veseli. Obzirom da iz godine u godinu imamo i sve bolju ponudu smještaja, dakle krasne kuće za odmor koje imaju dodatne sadržaje, sada imamo i novi hotel visoke kategorije. Zapravo ono što primjećujemo, taj neki
nekakav trend turističkih kretanja je da ljudi vole planirati cijeli vikend u Varaždinskim Toplicama. To bi bilo sve u ovom dnevniku. Hvala vam na pozornosti i doviđenja do sutra.